Pozdrav YouTube, danas ću vam pokazati kako da koristite Photoscape. Daću vam link u description, pokazujem kako da skidate, pošto vidite ima tu ovdje ikonica, pa daću vam sve sam rekao link u description, pa ovako nam polako da uđemo. Uđemo u Photoscape. Ovako, ono vam dođe jedna ovdje ikonica, mislim ikonica mnoge. Prvo imamo editor, bitno vam je samo editor, ostalo sve znači, ovo je za printer, za nešto tamo bez, znači ulazim u editor. Evo sad ću ulaziti u primjeru sliku. Evo ga. Ovdje, ako možete ubacite samo ovdje vidite, imate tako, znači povećate. Ovdje imate za smanjite, povećati, smanjite, povećati, možete koliko puta povećati, smanjiti, vidite. Znači, ovako ću povećati. Jest malo da je grafika ne bude, ali kasnije kad završim, znači bit će mnogo bolja. Ovako, ovo imate isto da sakrijete ovo ovdje. Možete baciti još neke slike, evo ovo će ljepše. Znači, sad ću vam pokazati zašto služi ovi sve ovdje ikonice. Evo idemo u objekat. Imamo ovdje za tekst bound. Znači, kliknite na bound taj. Malo sačekate, uvijek se taj. I ćete ovdje ukucati, primjer, eto. Eto, uzimate ovako slova nalazno, da bude ovako tamo, eto ovako boje. Znači tako. Vidite imate, možete šta promijeniti, primjer, ja ću ovako. Može ljepše, može malo, ne može ljepše. Znači to vam samo pokazujem, nije da bude ovako. Tako imamo, ovo vam je slova, vidite ovako. Opet ostaje bio, vidite, povučite jednu liniju i samo, znači jedan klikam u desni, uvučete i op. Ovdje ima kocka, da se pravi kocka, prije klikate tu, ovako zoomirate, ovako. I ovdje imaju elementi neki, ako hoćete da ubacite. Prije kerama, ili tako dalje. Evo tako. Ima još tekst obični, znači se napiše. Tamo. Znači ovo vam samo znači ovako vidite, možete ju uvećati ima ovdje. Ovdje imaju tačke, zarezi, brojevi, tako dalje vidite ovdje elementi. Mnogi imaju telefon, knjiga, primjer, tako. Ovdje što možete ovo ja. Ovdje se pravi zvijezda, možete pravi uvećati, evo nazivate checkpoints i zvijezdu pravite. Ovako, pa ovako. Pa ovakva zvijezda, pa ovako, pa tako dalje. Imate isto i ovo je tekst, jesu i ovo, a i ovo ne. Imate ovako kose u igre se pravite, vidite. Ovako nemate vi kose, naprijed značajne neke u igre, kako da rekao. Vidite. Ima ovako vidite ovdje isprekidana u igre. Vidite. Imamo ovako, tako dalje.
Ovo je skroz prekidano, vidite. Ovako se. Imam ovdje crap, ovo nešto, ja ovo nisam koristio, nemojte vi, možda ne valja. Ovo je, ja nisam bio ovo koristio, znači samo koristim ovo objekat. Znači tu mi je najvažniji do sad. Ovako, vidite ovdje imate presada okvir, kakav će biti, evo srce, znači bit će srce. Pa imamo mnogo razne i lijepe je ovako. Ovo mi se isto dopala. Ovako, eto ga. I to je to, hvala što ste gledali. I samo ovo, izvinjam se. Kako da sačuvate, znate, valjda to, ali ja ću vam opet pokazati ko ne znam. Znači idete save. Ovo gore ne možete dirati, znači samo kliknite save as. Yes. Sad pokažem vam gdje ćete napraviti local disk D. Eto. I tu je to, hvala što ste gledali ovaj klip i vidite.